Prolaznici Varaždinskim korzom ponovno su imali priliku pogledati izložbu na otvorenom, ovoga puta posvećenu fotografijama zagrebačkog umjetnika Gorana Pavletića. Modernist nakladništvo i književni salon Korzo nastavili su s održavanjem galerije na otvorenom u samom srcu grada Varaždina i počastili prolaznike radovima umjetničkog fotografa Gorana Pavletića, objedinjenih pod nazivom Europe Monokrom. Presudno je bilo da je ovo 10. jubilarna galerija na otvorenom i zaista smo se potrudili da dovedemo jedno od najboljih hrvatskih fotografskih imena, Gorana Pavletića. Ovaj ciklus koji večeras prikazujemo uistinu je fotografski izniman. Naime, pregršt ovih fotografija nagrađeno je na mnogim fotografskim natječajima, kako u Hrvatskoj, tako u Europi, tako i u svijetu. Ali mene je fasciniralo na ovim fotografijama koje su crno-bijele, dakle u monokromatskoj tehnici, jedna simbolika, a ja uvijek to tražim da u umjetnosti bude, povezana sa događajima koje svi živimo, globalno, ne samo u Hrvatskoj. Ako pratite ove fotografije, a malo ste ih i posnimili, pa će to i gledatelji dakako vidjeti, ovdje je uvijek spoj arhitekture i pojedinca, dakle individue. Dakle, na neki način autor ovdje vrlo inteligentno analizira ovo vrijeme i socijalne distance i na neki način ovog novog status quo i novog načina života koji je globalno prezentan. Zbog toga smo i naravno za ovu jubilarnu 10. galeriju odlučili se za ovaj ciklus. Dio fotografija predstavljenih na 10. galeriji na otvorenom bio je izabran u uži izbor na natječajima Photo City 2015. i 2016. godine za najbolje fotografije iz jugoistočne Europe. Svojim crno-bijelim fotografijama Pavletić bilježi arhitekturu i pojedinca, duh suvremene Europe predstavljajući gradove od Berlina, Lisabona, Praga do Venecije. Interesantna je posebno i serija fotografija koja je vezana uz Veneciju. Naime, autor je uhvatio maglu u Veneciji, što je posve neobično. Sami Venecijanci se čude tome kako je uspio. Nagrađene su te fotografije na više natječaja, čak nedugo čini mi se da je u Kanadi za te fotografije dobio veliku nagradu i ovo je sasvim u skladu s ovim vremenom u Varaždinu maglovitim. Nastavljamo i u 11. mjesecu sa interesantnom galerijom na otvorenom, ali moram ovdje istaknuti, znači ovo je 10. jubilarna i zaista smo Varaždincima kroz cijelu ovu godinu ponudili interesantan program, umjetnički program na samom Korzu. Goran Pavletić osvojio je između ostalih priznanja na natječaju ugledne svjetske nagrade International Photographer of the Year 2016. kao i na natječaju američkog fotografskog udruženja Motiv Kolektiv, a njegovi se radovi ubrajaju među najbolje svjetske ulične fotografije u 2017. i 2018. godini. Mislim da je ideja genijalna. Znam da je započela zbog covida, ali je zgodno kad se nastavila dalje, bez obzira na mjere koje više nisu kakve su bile. A meni se sviđa i to da ja prvi put vidim svoje fotografije na tak velikom formatu, tako da mi se sviđa apsolutno. Stvari u tome da sam ja tek fotografije radio prije korone, prije covida, svega ovog kaj je oko nas. Ja sam više se nekako fokusirao na nekakvu, ajmo reći, samoću, melankoliju, otuđenost zapravo ljudi koji sve više primjećuju, mislim, samaca, jedna masa po gradovima, a onda zapravo je na svoj način se to poklopilo i sa ovim kasnim događanjima s covidom, tako da je možda sad to čak još i aktualnije. Specifičnost fotografija predstavljenih na galeriji na otvorenom je i otuđenost koja je u vrijeme njihovog nastajanja bila i Pavletićeva inspiracija. Tada u tom periodu mog života, jer fotke su nastale tak između 2015. 16. i 2018. 19. Sam bio i sam u nekom takvom periodu i mislim da je to česta pojava u umjetnosti likovnoj naročito, da zapravo onako kak čovjek trenutno se osjeća u kojoj fazi životnoj, da onda i to prenese kroz svoju umjetnost. Program galerije na otvorenom nastavlja se krajem studenog s najvjerojatnije kazališnom temom, dok za prosinac organizatori najavljuju rezime cijele godine ovog kulturnog projekta pokrenutog u vrijeme pandemije.